Pa cijena masterske korekcije ovisi prvenstveno, recimo, našoj ustanovi o odabranoj metodi operacije. Znači, imate nekoliko različitih mogućnosti koju metodu odabrati. Naravno, nisu svi pacijenti kandidati za sve metode. Neki pacijenti ipak zbog specifičnosti stanja dioptrije, oka, rožnice mogu ići samo na točno određenu metodu. Neki pacijenti imaju širi izbor mogućnosti za lasersku korekciju i to je prvenstveni razlog. Jeli, zavisi možda i da li je trenutno kakva akcija u igri, cijena, jeli, ali znači prvenstveno cijena ovisi o odabranoj metodi. A cijene same operacije uvijek su dostupne na našim web stranicama, tamo se aktualne cijene mogu provjeriti pa ćete vidjeti. Jel?